U ovom poglavlju ćemo se kratko, ako Bog da, osvrnuti na osnovna teđvidska pravila, a to su pravila po kojima se Kur'an na arapskom jeziku čita pravilno. Naravno, nismo u mogućnosti predstaviti i prikazati sva pravila teđvidska, budući da je gradivo obimno i da se u našim medresama izučava kao poseban predmet, a u arapskom svijetu na univerzitetima postoje odsjeci koji se bave ovom tematikom. Mi ćemo na početku odmah, ako Bog da, spomenuti ono što smo već naučili, a to je duže izgovaranje samoglasnika a, i i u u arapskom jeziku. Pa ovdje u prvom redu imamo primjere za duže izgovaranje samoglasnika a, u drugom redu se nalazi primjeri za duže izgovaranje samoglasnika i, a u zadnjem redu se nalazi duže izgovaranje, odnosno primjeri za duže izgovaranje samoglasnika u. Pa da pročitamo vježbu. Dakle, u prvom primjeru imamo harf mim sa fethom iznad njega, dakle malom kratkom crticom, što bi se čitalo kratko me. Međutim, budući da sa lijeve njegove strane se nalazi elif koji je slobodan, dakle nema ispod sebe nikakvu crtu, niti iznad sebe ima niti fethu, niti dammu, on služi za izgovaranje ove fethe koja se nalazi iznad harfa mim kao dužeg a. Dakle, ovaj sklop izgovaramo kao me. Sljedeći primjer, ero, radi se o harfu ro koji iznad sebe ima fethu, lijevo je slobodan harf ja, dakle harf ja u ovom slučaju služi za duže izgovaranje, pa čitamo ero umjesto ero. Ovdje imamo primjer ribe, sljedeći primjer salatun, kale, kane, ero de. U zadnjem primjeru, ukoliko ne bi bilo elifa, mi bi čitali erade. Međutim, budući da je ovdje elif, kratko ra prelazi u ra, pa čitamo erade. Sljedeći red su primjeri za duže izgovaranje samoglasnika i, pa čitamo fi, li, isa, qile, kebirun, kadirun, rahimun. U zadnjem redu su primjeri za izgovaranje, za duže izgovaranje samoglasnika u, pa čitamo zu, qu, ruhun, ula, buba, kanu, kesebu. Sada ćemo se podsjetiti da smo u poglavlju o suferi kazali nešto i o znaku med, koji služi za još duže izgovaranje samoglasnika. Spomenut ćemo još da postoji više pravila i povoda za duže izgovaranje samoglasnika u arapskom jeziku, međutim, mi ćemo se ovdje osvrnuti samo na znak med i kazati, ukoliko njega primijetimo iznad harfova, da ćemo samoglasnik još duže izgovarati nego uobičajeno, odnosno u prethodnim primjerima. Tako da ovdje umjesto šifa'un čitamo šifa'un. Ovdje umjesto ša'e čitamo ša'e. Ovdje nida'en, vero'e, bero'etun, hada'iqa, sawa'un, jaza'an, ya ayyuha, kama arsalna, iza ata, illa ummatan, ma agna. Dakle, trebamo samo zapamtiti ovaj znak meda, koji je jedna horizontalna crta, malo vijugava dakle, i duža nego znak
fethe nalazi se uvijek iznad harfova. Dakle, ukoliko je primijetimo, potrebno je još samoglasnike duže izgovarati. Sada ćemo preći na pravilo o izgovaranju kroz nos. Trebamo znati da se ono odnosi na 15 harfova u arapskoj abecedi. To pravilo se primjenjuje u slučaju kada harf nun, dakle harf nun, dođe sa sukunom, dakle iznad harfa nun, kada se nađe sukun, ili bilo koji drugi harf koji se nađe sa tenvinom, dakle sa znakom tenvina n ili in, ili pak un, kada se nađu, dakle, ispred jednog od ovih 15 harfova. Pa da pređemo na prvi harf, to je harf slad, na kojeg se odnosi ovo pravilo izgovaranja kroz nos, pa ćemo ovdje u prvom primjeru pročitati umjesto min sal salin, čitat ćemo kroz nos komplet harf nun sa sukunom kao min sal salin ili amelen salihan umjesto amelen. Dakle, ovo n, tenvin, prelazi u čitanje kroz nos. Sljedeći harf men zellezi umjesto men zellezi. Sljedeći primjer za ovaj harf sawaben zelike. Sljedeći harf min semeratin umjesto min semeratin. Jaume izin semanijete. Dakle, ovdje čitamo ovaj tenvin umjesto in, čitamo kroz nos kao in. Harf džim. Men džaa bil hasanati kizaben jazaan. Sljedeći harf na koji se odnosi ovo pravilo je harf šin, pa čitamo wala in shakarta gafurun shakurun. Harf kaf, pa kažemo umjesto min qablu, čitamo min qablu ili rizqan qalu. Sljedeći harf sin, umjesto insanun, čitamo insanun ili bešaran sawijan, umjesto bešaran sawijan. Sljedeći harf je harf kaf, dakle čitamo umjesto in kazzebe, in kazzebe ili kitabun kerim. Sljedeći harf, harf bad, an bajfi ili mekanan bajikan. Sljedeći harf, umjesto min vulmin, čitamo kroz nos m i sukun, min vulmin ili ovdje umjesto len, čitamo zillan zalilan. Pa da pročitamo i vježbe za ostale harfove na koji se odnosi ovo pravilo izgovaranja kroz nos, a to su za, ta, dal, po i fe. Pa ćemo ovdje čitati umjesto enzele, čitat ćemo enzele. Gulamen zekijen. Ovdje وَمَنْ تَابَ ili جَنَّةٍ تَجْرِي مِنْ دَابَّةٍ مُسْتَقِيمٍ دِينًا مِنْ طَيِّبَاتِ قَوْمًا طَاغِينَ كَمْ مِنْ فِئَةٍ
jetimen fa awa. Sada ćemo prijeći na pravilo uklapanja u slovo M, a to pravilo se odnosi onda i primjenjuje onda kada harf nun sa svojim sukunom ili tenvin dođu na harf ba. Dakle, harf nun sa sukunom dođu na harf ba ili tenvin. Pa ćemo ovdje umjesto min ba'di čitati kao da je napisano ovdje mim ba'di. Dakle, harf nun sa sukunom se gubi i pretvara u harf m. Dakle, ovaj prvi primjer se čita kao da je napisano u ovom drugom redu mim ba'di. Sljedeći primjer, ovdje vidimo da piše le yun bezenne. Međutim, mi to čitamo kao da je napisano le yum bezenne. Dakle, harf nun sa svojim sukunom se ovdje pretvorio u harf mim sa sukunom. Upravo zbog razloga, zato što se nalazi ispred harfa ba. Sljedeći primjer čitamo, kako smo do sad naučili, enbijaun. Međutim, budući da se nalazi harf nun sa sukunom ispred harfa ba, čitamo kao da je napisano enbijaun. Ili ovdje piše minbejni, mi čitamo kao da je napisano minbejni. Ili na kraju vama jenbegi piše, a mi ćemo pročitati vama jenbegi. Sljedeće pravilo koje ćemo obraditi je pravilo uklapanja sa izgovorom kroz nos, koje se odnosi na četiri harfa arapske abecede, a to su vav, nun, mim i ja. A pravilo se primjenjuje kada se jedna riječ završava sa harfom nun koji iznad sebe ima sukun, kao u ovom primjeru, ili neki harf koji ima tenvin, a poslije toga dolazi jedan od ova četiri pomenuta harfa. Pa na primjerima vidimo da se harf nun sa sukunom gubi i ne izgovara iako je napisan, a jedan od ova četiri harfa se pojačava kao da je iznad njega znak teštida. Tako ćemo ovdje pročitati femen ja'men, i to je neispravno. Nakon primjenjivanja ovog pravila čitat će se kao da je napisano femen ja'men. Dakle, vidimo da se u ovom prvom primjeru harf nun gubi, a harf ja se pojačava sa teštidom, kao što je ovdje napisano. Dakle, ne čitamo femen jamel, iako se tako piše. Budući da se ovo pravilo primjenjuje, čitamo femen jamel. Pa tako imamo dalje ni'meten minna, a čitamo kao da je napisano ni'meten menna. Ni'meten minna. Ovdje u trećem primjeru imamo min ni'metin, a uklapamo kao da je napisano min ni'metin. I tako dalje. Bukratan wa asila, aduvum mubin, li qawmin yatafakkarun, jannatin wa uyun, min nasha'u, džundum mugrakun, i tako dalje. U prva dva reda je napisano kao što je i u originalnom tekstu, a ispod u ova donja dva reda
je napisano kao što bi trebalo da se pročita, pa ćemo pročitati ovaj donji red još jednom. فَمَنْ يَعْمَلْ نِعْمَةً مِنَّا مِنْ نَعْمَةٍ مِنْ نِعْمَةٍ بُكْرَةً وَأَصِيلًا عَدُوٌّ مُبِينٌ لِقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ جَنَّاتٍ وَعُيُونٍ مَنْ نَشَاءُ جُنْدٌ مُغْرَقُونَ. U zadnjem redu moramo spomenuti i izuzetak da se ovo pravilo ne primjenjuje onda kada se ovaj slučaj nađe u jednoj riječi, kao što je ovdje na primjer dunja, dakle ne izgovaramo dunja, ili ovdje kinwanun, moramo pročitati ovako kao što piše, a ne kinwanun, dakle ne smijemo izostaviti harf nun sa sukunom i izgovoriti harf wow sa teštidom, nego moramo pročitati kinwanun ili ovdje bunjanun i na kraju sinwanun. Dakle, ovo pravilo se samo primjenjuje onda kada se jedna riječ završava sa harfom nun koji ima iznad sebe sukun ili neki harf sa tenvinom, a druga riječ počinje sa jednim od ova četiri harfa. Dakle, ovdje smo na kraju naveli ipak primjere na koje se ne odnosi ovo pravilo, a to je ukoliko se harf nun sa sukunom ili neki tenvin nalazi u jednoj riječi. Sljedeće pravilo koje ćemo prikazati je pravilo uklapanja istih harfova, a ono se odnosi na one slučajeve kada jedan harf se iznad jednog harfa kada se nalazi znak sukuna, a poslije toga dolazi isti harf, ta dva harfa prelazi u jedan, tako da ćemo u ovom prvom primjeru, recimo imamo harf lam, pa piše bel la, nećemo čitati tako odvojeno, nego ćemo ovaj slučaj pročitati kao da piše bel la. Dakle, pretvaraju se ova dva harfa lam u jedno sa teštidom. U ovom drugom primjeru imamo enid rib bi asake. Ovdje spajamo harf ba sa sukunom u harf ba koji ispod ima kesru i dodamo mu još teštid, pa ovaj primjer čitamo kao da je napisano enib rib bi asake. U trećem primjeru imamo iz zehebe, dakle dva harfa ista jedan do drugog, samo što je prvi iznad sa sukunom, pa njega prebacujemo na sljedeći harf koji je isti, tako da ova dva harfa čine jedan harf za, međutim ovaj put sa teštidom, pa čitamo iz zehebe. I na kraju, umjesto kul len da čitamo, čitamo sastavljeno kul len. Dakle, uklapanje istih harfova se odnosi na srodne harfove, s tim da harf prvi iznad sebe ima znak sukuna, a sljedeći ima ili fethu, kesru ili dammu, tako da se on pojačava sa teštidom i izgovara njegova fetha, kesra ili damma. A u zadnja dva reda ovdje možemo primijeniti također ovo pravilo, samo što se ovdje izgovara kroz nos, budući da su ovo nosni, tako da kažemo, harfovi. Radi se o harfu nun i harfu mim, pa na ovim primjerima čitamo min ni'metin umjesto min ni'metin. Dakle, jedan do drugog se nalazi dva harfa nun, s tim što je prvi sa sukunom, pa ih uklapamo kao da piše min ni'metin. U drugom primjeru imamo in neše, čitamo in neše. Dakle, ne čitamo odvojeno ovaj
prvi sa sukunom, nego zajedno čitamo, ali udvostručeno, dakle sa teštidom. U trećem slučaju, kulubuhum min, čitamo kao da je napisano kulubuhum min. I na kraju, alejhim muqsadetun, čitamo kao da je napisano alejhim muqsadetun. Sljedeće pravilo je izgovor slova M kada dođe na slovo B. Dakle, u ovom prvom primjeru imamo termihim bihijaratin. Ovdje treba primijetiti da ovo pravilo se primjenjuje tako što harf mim koji ima iznad sebe sukun se izgovara kroz nos, dakle zatvorenih usta sa sastavljenim usnama i malo se zadržimo i tek onda pređemo na harf B na sljedećem primjeru. Inna rabbahum bihim, dakle ovdje imamo harf mim sa sukunom, iza njega dolazi harf B, dakle ovo pravilo se primjenjuje u ovom slučaju. Sljedeći primjer, alejhim bimusajtirin, dakle ovo pravilo se primjenjuje ovdje, imamo harf mim, zatim harf b, dalje inna rabbahum bihim. U nekim izdanjima Kur'ana je to označeno na ovaj način da iznad harfa mim se uopšte sukun ne nalazi, što nam govori da se ovo pravilo mora primijeniti na ovom mjestu, tako i ovdje. Vidimo da iznad ovog harfa ne nalazi se znak sukuna, a ipak moramo izgovoriti harf m kroz nos, dakle harf mim. Termihim bihijaratin. U predzadnjem slučaju wa anzarahum batashatana, dakle ovdje također je izostavljen znak sukuna, ili ovdje na početku odmah zadnjeg primjera embihi džinnetun, dakle m zatvorenih usana izgovaramo. Sljedeće teđvidsko pravilo je pravilo uklapanja bez izgovora kroz nos. Ovo pravilo se odnosi na harf lam i harf ra i primjenjuje se onda kada harf nun sa sukunom ili bilo koji tenvin dođu na ova dva harfa. Pa tako ovdje na prvom primjeru čitamo umjesto min rahmetin odvojeno pojačavamo harf ra sa teštidom, a harf nun sa sukunom uopšte ne izgovaramo iako piše, pa onda čitamo kao da je napisano mir rahmetin. Ovdje vidimo da piše men lem, međutim izgovaramo kao da piše, kao što je ovdje prikazano, men lem. Dalje, ovdje piše min rabbihim, a mi čitamo kao da piše mir rabbihim. Dakle, u svakom slučaju se gubi harf nun sa sukunom, a sljedeći harf, to je harf ra, se udvostručava sa teštidom. Sljedeći primjer je na primjeru harfa la. Ovdje piše min lisanin, a mi čitamo kao da piše min lisanin. Dakle, na harfu lam nalazi se teštid. Sljedeći primjer, gafuran rahima piše, a mi čitamo kao da piše gafuran rahima. Dakle, harf ra pojačavamo sa teštidom. Ili huden lil muttaqin, a mi čitamo huden lil muttaqin. Ili vejlun li kulli, a mi čitamo vejlun li kulli. Ili humezetin lumeze,
mi čitamo humeze tilumeze. Ili na kraju min ledunke, mi čitamo milledunke, milledunke. Ovdje je ponovo primjer da u nekim izdanjima Kur'ana je ovo pravilo označeno tako što iznad harfa nun ne postoji sukun, a sljedeći harf lam ili harf ra, dakle ova dva harfa na koje se ovo pravilo odnosi, su pojačani sa teštidom. Pa tako ovdje vidimo da piše millinetin ili ovdje hillullehum ili blillellezine. Gillellillezine. Ili ovdje mir rabbi ili mir ruhina meta'allekum jazaa'an mir rabbike. Sljedeći teđvidski sljedeće teđvidsko pravilo se odnosi na uklapanje srodnih harfova. U prvom primjeru imamo harfove pa, dal i ta, pa ovdje vidimo da piše vekalet po i feton. Budući da su ovo srodni harfovi, harf ta i harf pa, ovaj primjer čitamo kao da je napisano vekalet po i feton. Dakle, prvi harf ta sa sukunom se gubi i, tako da kažemo, utapa se u sljedeći harf. Međutim, taj sljedeći harf, zbog tog uklapanja, dobija na težini i na izgovoru, tako da se iznad njega stavlja teštid. I on se izgovara kao uduplano i pojačano. Na sljedećem primjeru vidimo da se to odnosi na harf ta i dal, dakle eskalet de'avullahe piše, a mi to čitamo kao da piše eskalet de'avullahe. Dakle, u ovom primjeru izgubio je se harf ta sa sukunom. Međutim, harf dal se je pojačao sa teštidom u izgovoru. Ovdje vidimo da piše beselpo te, međutim mi čitamo besete. Dakle, harf po sa sukunom se gubi, ali poslije njega srodni njegov harf te se pojačava sa izgovorom teštida. Ili na kraju ma abedtum piše, a mi čitamo ma abedtum. Dakle, harf dal sa sukunom se gubi u izgovoru, a poslije njega srodni harf ta se pojačava sa teštidom, kao što vidimo u ovom primjeru. Sljedeći srodni harfovi su harf va, za i sa. Pa vidimo na prvom primjeru da piše jelhes zelike. Međutim, mi ćemo čitati jelhez zelike. Dakle, gubi se harf sa sukunom i uklapa se u harf za, koji se pojačava sa teštidom. Ili drugi primjer, iz valemu, čitamo kao da piše il valemu. Dakle, gubi se harf za sa sukunom, uklapa se u harf va, koji se pojačava sa izgovorom teštida. I na kraju imamo harf mim i ba, tako da u prvom primjeru piše ja bunejjer kebl me'ana. Međutim, ovaj harf ba sa sukunom se gubi, ali sljedeći harf koji mu je srodan je harf mim, se pojačava sa teštidom, tako da vidimo da ispod piše ja bunejjer kem me'ana, a ovdje iznad je pisalo kebl me'ana. Dakle, harf bab nestaje
sa sukunom, ali poslije njega harf mim, kao što vidimo u ovom primjeru, se pojačava sa teštidom. I u ovom slučaju da kažemo da isto tako u nekim izdanjima Kur'ana je ovo pravilo označeno na taj način što prvi harf je napisan bez sukuna, a sljedeći jednostavno sa teštidom radi lakše orijentacije, kao što vidimo ovdje besete ili ovdje fe'eretu ili ovdje illalemu ma'abettum ili na kraju jelhezelike. Dakle, jednostavno harf se mora napisati, ali iznad njega nije napisan sukun, tako da nam to daje znak da jednostavno pređemo na sljedeći harf u čitanju i pojačamo ga sa izgovaranjem još teštida naglašeno. Do uklapanja približno istih harfova, naime radi se o harfovima kaf i kof, i druga grupa su harfovi ra i lam. U prvom primjeru piše elem nahlukukum, budući da ovdje vidimo harf kaf sa sukunom, a poslije njega harf kaf, u izgovoru nestaje harfa kaf, a sljedeći harf, to jest harf kaf, dobiva još teštid, pa se to zajedno čita elem nahlukum. U nekim izdanjima Kur'ana je napisano ovako, dakle iznad prvog harfa kaf nestalo je sukuna, kao što vidimo, a harf kaf poslije njega je pojačan sa znakom teštida. Dakle, još jednom da pročitamo elem nahlukum. Zatim ovo pravilo se primjenjuje, kao što smo rekli, i na harf ra i lam. U ovom primjeru piše kul rabbi, međutim to se čita kao da je napisano kur rabbi. Dakle, harf lam iznad kojeg je sukun se uopšte ne čita, a poslije njega dolazi harf ra koji se čita sa teštidom, a u nekim izdanjima Kur'ana je jednostavno sukun iznad harfa lam sklonjen, a teštid je postavljen iznad harfa ra i piše ovako, naravno još jednom da pročitamo kur rabbi. Sljedeće pravilo se odnosi na nečitanje određenog člana el, koji u arapskom jeziku se mora pisati, međutim mi ga ne izgovaramo, pa ćemo samo pročitati kratko vježbu. Mine teubeti, mine teubeti u prvom primjeru. Primjećujemo ovdje elif i harf lam, međutim u većini izdanja Kur'ana iznad elifa ne stoji fetha, dakle mala kratka crta, niti iznad harfa lam stoji sukun, tako da nam to daje znak da taj određeni član ne treba čitati, nego jednostavno prijeći na čitanje sljedećeg harfa, i obično sljedeći harf je pojačan sa teštidom. Dakle, u prvom primjeru vidimo da piše minet teubeti, dalje ile sulusi, ile dari. Mine zunubi ila razgi, mine zuđađati, mine sejiati, mine šakirine, mine salihine, vat duha, vat tini, mine vali,
من الظل والليل من الناس. Dakle, jednostavno određeni član L se mora pisati, ali ga ne izgovaramo. Prelazimo na sljedeće tedžvidsko pravilo u kojemu ćemo se upoznati sa harfovima kalkale. Radi se o harfovima dal, džim, da, po i kof, ili harfovima kutbu džed. Oni se izgovaraju posebno kada se iznad njih nalazi sukun, a izgovaraju se u tom slučaju tako da njihovo izgovaranje mora malo da prepukne, kao u ovim primjerima. Ikora, ovdje primjećujemo harf k sa sukunom, ne kažemo ikra, nego ikora, da harf kaf sa sukunom odskoči. Ovdje imamo primjer harfa pa, tako učitamo, al pa'amehum, ili ovdje ebter, a ne ebter. Nekad mi činimo grešku, pošto nam u ovom slučaju harf da sa sukunom najviše liči slovu p kod nas, pa kažemo ebter, međutim moramo pripaziti da nam izgovor harfa b sa sukunom odskoči, tako da ne bi ispalo da izgovaramo naše slovo p, koje uopšte ne postoji u arapskom jeziku. Dakle, još jednom, ebter ovdje, eđme'ine, moramo pripaziti na harf džim sa sukunom da izgovor odskoči, dakle glas, a ne da kažemo kao u našem jeziku slovo č, pa kažemo eđme'ine, dakle moramo kazati eđme'ine. Ili ovdje na kraju imamo harf dal sa sukunom, pa kažemo lem jelid, a ne lem jelit. Na kraju nekad pravimo grešku i kažemo slovo t umjesto d. Ovdje imamo ponovo harf b, pa kažemo babl han, ovdje qad han, harf dal, muhito, dakle radi se o harfu po, o harfu pa. Ovdje imamo harf b, waqab, ovdje harf kaf, akorabu, ovdje harf džim, dakle buruđ, a ne buruč. Dakle, ne smijemo izgovoriti naše slovo č, nego arapsko dž. I na kraju imamo ehad. Dakle, to su bili harfovi kalkale, dal, džim, ba, pa i kaf. U slučaju kada se iznad njih nađe sukun, moramo ih posebno naglasiti, tako da glas prilikom izgovora odskoči. Došli smo do izgovaranja harfa ra. Kod njega je specifično da prilikom izgovora moramo pripaziti, jer on se može izgovarati krupno i sitno. U ovim prvim primjerima izgovara se krupno, dakle kada se iznad harfa ra nađe fetha, dakle mala kosa crtica, ne izgovaramo ga kao re, nego ga moramo izgovoriti krupnije između a i e, pa kažemo ra, u ovom primjeru rabije, ili rasulun, ili u ovom primjeru kada je damma iznad harfa, rusulun, ili ovdje ruhun, ili kada prije njega dođe neki harf sa fethom, a na harfu ra se nađe znak sukuna i u tom slučaju se on čita krupno, pa kažemo erhame, terđufu, kur'anun, ursile i tako dalje. Ili ovdje hurpum,
također sukun, na harfu ra, a prije njega harf sa dammom, ili slučaj kada se na harfu ra nađe sukun, a poslije njega jedan od jakih harfova, kao što je ovdje pa, ili u ovom slučaju harf qaf, ili ovdje harf bad. Dakle, i u ovom slučaju se harf ra čita krupno, hurpum, terkub, jerba, karhun, tergabune. Zadnji primjeri izgovaranja krupno harfa ra su slučajevi kada hoćemo da stanemo na harfu ra, a prije njega se nalazi neki harf sa sukunom, a prije tog harfa se nalazi jedan od jakih harfova. Sa fethom ili dammom, pa tako u ovom slučaju normalno bi čitali, ako ćemo nastaviti, bil sabri, međutim ako ćemo stati na harfu ra, kažemo bil sabr, dakle krupno i ga izgovorimo. Ovdje ako ćemo nastaviti učenje, čitat ćemo min kulle emrin, min kulli emrin. Ako ćemo stati, moramo na kraju harf ra krupno izgovoriti sa sukunom, dakle min kulli emr. Sljedeći primjer, lefi husrin, sitno ga izgovaramo, međutim ako ćemo stati, morat ćemo kazati lefi husr, dakle krupno. I zadnji primjer krupnog izgovaranja, ma'al usr, dakle ponovo krupno, a ako nastavlja se učiti, onda sitno, pa kažemo ma'al usri. To su bile primjeri krupnog izgovaranja harfa ra. Sada ćemo ovdje obraditi primjere sitnog izgovaranja. U prvom redu nalazi se primjeri kada se ispod harfa ra nalazi znak kesri, dakle mala kosa crtica, ili samoglasnik i. U tom slučaju se harf ra izgovara sitno. U prvom primjeru se radi o tenvinu in, koji se nalazi ispod harfa ra, pa kažemo min šerrin, ne kažemo min šerrin. Dakle, moramo izgovoriti sitno, min šerrin. Ovdje se radi o kesri, ponovo se radi i o teštiru, pa kažemo bil birri. Ovdje harisun ili riđalun. Ovdje u drugom primjeru, u drugom redu imamo primjere kada se također harf ra izgovara sitno, a to je kada prije njega dođe neki harf sa kesrom, dakle malom kosom crtom ispod harfa, pa ovdje imamo širkun, dakle na harfu ra se nalazi sukun, a prije njega je neki harf sa kesrom, dakle i, mora se izgovoriti harf ra sitno, dakle još jednom širkun ili kebirhu ili rabbighfirli, dakle radi se o sukunu, a prije toga o harfu fa sa kesrom, i na kraju imamo umirna. Također, ukoliko na harfu ra stajemo, a prije njega se nalazi harf sa kesrom, također se izgovara sitno, kao što je ovdje navedeno, kebir,
Besir, Habir, Munir i tako dalje. I još slučajevi, ukoliko stajemo na harfu ra, a prije njega se nalazi harf koji također ima sukun, automatski dodajemo i sukun na harf ra i u tom slučaju se on čita sitno. Dakle, ovdje u prvom primjeru kažemo gair, u drugom hair, trećim seir i u četvrtom pair. Došli smo do pravila o stajanju prilikom učenja Kur'ana. Kada se dogodi da nam ponestane daha ili kada dođemo do kraja nekog ajeta, postoji pravilo da se harfovi ne izgovaraju onako kako je napisano, pa tako u prvom primjeru, ako zastanemo na riječima koja se završavaju sa jednim od znakova fethe, damme, kesre ili tenvina, in i un, onda umjesto tih znakova u izgovoru dolazi znak sukuna. Tako u ovom prvom redu vidimo da stoji وَمَنْ أَظْلَمُ, međutim, ukoliko se ovdje zastane, mora se pročitati kao da je na harfu mim znak sukuna, pa se to onda čita وَمَنْ أَظْلَمُ. U sljedećem primjeru stoji أَمْ يَكُولُونَ, međutim, ako stanemo na harfu nun, ili ako je to kraj ajeta, mi ćemo to pročitati em je kulun, kao da je na harfu nun sukun, kao što je napisano ispod. U sljedećem primjeru imamo alzimun, međutim, mi moramo pročitati kao da piše alzim. I zadnji primjer, rahimun, pročitat ćemo kao da piše rahim, kao što je to ovdje napisano. Dakle, još jednom da ponovimo, ako zastanemo na riječima koje se završavaju sa jednim od znakova fethe, kesre, damme ili tenvina in i un, onda umjesto tih znakova u izgovoru dolazi znak sukuna. Sljedeće pravilo prilikom stajanja jeste da ako zastanemo na riječima koje se završavaju sa znakom tenvina n, onda se taj znak u izgovoru pretvara u izgovor samoglasnika a. Tako vidimo da ovdje piše gafuran, međutim, mi ćemo pročitati gafuro. Možemo kazati kao da izbrišemo jednu crticu tenvina, pa nam ostaje samo samoglasnik a, kao što je to ovdje napisano, ili u ovom primjeru piše rahimen, međutim, ako stajemo na harfu mim ili nam ponestane zraka prilikom učenja Kur'ana, mi ćemo stati tako što pročitamo rahime, ili ovdje piše eđoren, mi ćemo pročitati eđoro, ili alzimen, čitamo alzime. To je što se tiče ovog pravila prilikom stajanja. Sljedeće pravilo je ako zastanemo na riječi koja se završava sa okruglim harfom ta, bez obzira koji se znak na njemu ili ispod njega nalazi, tada se taj harf pretvara u harf he, kao da je sa sukunom, pa najbolje to na primjeru vidimo kada pročitamo haseneten, međutim, ukoliko stanemo ili je kraj ajeta, moramo pročitati haseneh, kao što je to napisano ovdje. Sljedeći primjer, sadekaten, ako stanemo, moramo pročitati kao da je napisano sadekah,
ili mumeddedetin, a mi čitamo mumeddede, ili filhutameti, a mi čitamo kao da je napisano filhutameh. Sljedeće pravilo prilikom stajanja dok učimo Kur'an jeste da ako se zastane na riječi čije je zadnje slovo a, i ili u, ili slovo sa znakom sukuna, onda u izgovoru neće doći ni do kakvih izmjena, kao što vidimo na ovom primjeru. Jerba, ajni, amenu, lem jelid, wa lem juled. Dakle, jednostavno onako kako piše, tako ćemo i pročitati. Sljedeće pravilo prilikom stajanja je ako se zastane na riječi koja se završava sa slovom wow ili ja, onda će se slovo wow pretvoriti u dugo u, a slovo ja u dugo i. Tako ovdje vidimo da piše illa huve, međutim ovu fethu iznad harfa wow, ako stanemo ne izgovaramo, nego ovaj wow tada nam služi za dugo izgovaranje damme koja se nalazi iznad harfa ha, pa kažemo kao da piše illahu. Ovdje stoji ma hije, međutim ako stajemo, čitamo kao da piše ma hi. Dakle, jednostavno nestaje ove fethe iznad harfa ja. U trećem slučaju imamo ej jed'uve, ej jed'uve, a mi ćemo pročitati kao da piše ej jed'u. Ovdje imamo radije, a ukoliko stajemo ili je kraj ajeta, mi čitamo kao da piše radiji. Dakle, jednostavno ova fetha nestaje iznad harfa ja i tada harf ja služi za duže izgovaranje ove kesre koja se nalazi ispod harfa ba, bad, i čitamo jednostavno radiji. To što se tiče stajanja prilikom učenja Kur'ana na kraju ajeta ili ukoliko nam nestane daha, još samo da napomenemo da naravno na kraju ajeta kada stanemo jednostavno nastavljamo sljedeći ajet, a ukoliko se to desi u sredini ajeta, onda smo dužni ponoviti zadnje dvije riječi koje smo pročitali i onda tek nastaviti dalje. Došli smo do pravila za dugo i kratko izgovaranje samoglasnika. To su specifični slučajevi u Kur'anu da ima riječi na kojima duge znakove moramo izgovarati kratko, a kratke dugo. I u većini izdanja mushafa ta mjesta su označena. I to ukoliko vidimo da je sitnim harfovima ispisano tasr, dakle harf kaf, sad i ra, što na arapski znači kratko, onda na tom mjestu moramo izgovoriti kratko samoglasnik, a ukoliko vidimo da stoji harf mim i dal, dakle meddun, što na arapski znači dugo, na tom mjestu, iako piše kao da se treba kratko izgovoriti, mi moramo izgovoriti dugo radi ove naznake. Dalje ćemo se upoznati sa skraćenicama u Kur'anu. Uglavnom su to početci nekih kur'anskih sura gdje stoje jednostavno harfovi, kao što je u ovom prvom primjeru harf ta, harf sin i harf mim. Međutim, iznad njih ili ispod njih se nalaze određeni znakovi koji nam govore kako trebamo pročitati te harfove. Obično su to, da kažemo, kako smo uobičajili spelovati.
harfove. To je spelovanje, međutim, iznad obično se nalaze znakovi medda, dakle neke harfove u tom slučaju treba posebno dugo izgovoriti, pa tako ovdje imamo harf pa, sin, mim, ali iznad njih se nalaze ovi znakovi, pa čitamo kao da piše pa, sin, mim. U ovom slučaju drugom imamo harf pa i sin, pa čitamo pa, sin. Budući da iznad harfa sin se nalazi znak medda, ovdje imamo harf ja i harf sin, to je početak većini dobro poznate sure Jasin. Međutim, čita se Jasin, posebno se mora otegnuti ovo si, budući da iznad njega se nalazi znak medda za još duže izgovaranje, ili ovdje samo harf sad, pa čitamo sad. Dakle, zbog ovog znaka medda otegnemo. Tako još imamo nekih skraćenica kao što su hamim, elif lam i tako dalje. Međutim, znamo o čemu se radi, dakle jednostavno spelovanje tih harfova sa posebnom pažnjom na znakove koji se nalaze iznad ili ispod tih harfova. Dakle, negdje treba posebno otegnuti, negdje samo izgovoriti taj harf. I na kraju još da kažemo da u Kur'anu na 14 mjesta se nalazi znak seđde koji je posebno označen, i kada učimo ili slušamo nekoga ako uči ajet u kome se nalazi znak seđde, dužni smo poslije toga ustati i učiniti seđdu, jednostavno stati i okrenuti se prema kibli, dignuti ruke spram ušiju, Allahu Ekber kazati i otići na seđdu, na seđdi proučiti kao u namazu tri puta Subhana Rabbijal A'la, ustati i lijepo je poslije toga proučiti kuranski ajat Bismillahirrahmanirrahim, Sami'na wa ata'na gufranaka Rabbana wa ilayka al-masir. To bi bile osnove teđvidskih pravila koje smo imali prostora ovdje navesti. Međutim, u svim stručnim literaturama za teđvid i učenje u Kur'anu uvijek stoji napomena da se najpravilnije učiti Kur'an nauči tako što se prati učenje u Kur'anu sa kaseta, sa audio CD-ova, na televiziji i tako dalje.